Odgovarajući na pitanje poslanika na sjednici predstavničkog doma u vezi sa platama koje se finansiraju iz budžeta BiH, Zoran Tegelt je rekao da visinu plata ne definiše zakon o budžetu, već fond za njihovu isplatu. Po pitanju rasta plata funkcionerima, šta ste sa svojim timom učinili da ne dođe do povećanja plata ministrima, poslanicima i da li ste išta? Da li ste razgovarali sa zamjenikom ministra i da li djelujete kao tim po ovom pitanju? Pitanje visine plata i najniže i najviše je pitanje zakona o platama i potrebno je da se to riješi kroz to zakonsko rješenje, jer to je jedino sistemsko rješenje. Mada u ovom parlamentu već postoji jedan zakon koji pokušava da nešto ispravi, ja mislim da pogoršava situaciju. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na prethodnoj sjednici također utvrdilo jedan prijedlog nekog zakonskog rješenja koji također ništa ne rješava, samo komplikuje odnose kada je pitanje sistem plata. Zaključak savjeta ministara je bio da u naredna 3 mjeseca izradi novi zakon koji će pokušati da složi te neravnopravnosti, a danas je i predsjedništvo BiH potvrdilo taj zaključak, kaže Tegeltija. Prema njegovim riječima, problem plata u institucijama BiH nije najviša nego najniža plata. I vjerujte, ono što mislite da neko ima platu, nema. Svi imaju veće plate. Unutar jednog radnog mjesta postoji 6 platnih razreda. Jedan zaposlenik koji dolazi redovno na posao i samo nema nesporazum sa svojim rukovodiocem za 10 godina može imati povećanje plate od 20%. Bez da se promijenila osnovica. Samo što promijenio platni razred i zato što dobio minuli rad. Prema tome mi smo ozbiljno napravili analizu ovog zakonskog rješenja i spremno smo tražiti pravo izlaz. Istakao je da broj izabranih i imenovanih lica koja primaju platu iz budžeta BiH, koja će prema predloženom budžetu za ovu godinu dobiti najviše povećanje primanja, iznosi manje od 90. Njihov broj se ne mjeri ni u procentima, 1% se broji u promilima. Sav efekat, uključujući vas, poslanike, delegate, članove predsjedništva, savjeta ministara, Centralnu izbornu komisiju, regulatore i tako dalje, znači to je manje od 90 ljudi, sav efekat njihovog povećanja plata je 500.000 maraka, možda malo i manje. A znate da u zakonu o platama postoji 2,5% sredstava koji se usmjeravaju ne na koeficijente, već pojedinačnim odlukama rukovodioca kroz određene stimulacije. Znači 20 miliona prema ovom zakonu podijelimo kroz različite stimulacije. Tegelt je uputio i poziv savjetu ministara poslanicima sindikatu da pripreme adekvatno zakonsko rješenje koje nikoga neće ugroziti, a napravit će, kaže, ravnopravni odnos između pojedinih plata.